Pozdrav svima ljudi, Pex HD ovdje i danas ćemo snimati klipove, dobro to, ali, kako da kažem, kako se zove, ove ptice, Angry Birds, Transformersi, evo ovdje ptici čurina, vozić, bum, kabum, bum, kabum, buelo seri, to trebam da uništi, mana. Bum, kabum, bum, kabum, sunce ti, kako sam ovo izbjegao, sad slika. Ubiš. Pa ona. Kako onda to upada? A tepe moramo da ga upada. Pa neću to uopšte će mi dati. Čuo ovog. Ajde. Upada. Upadate. Evo upada tirajući. Novi čovek. Snaga. Idemo na daleke pute. To, tamo. Buje. A neću to. To hoću. Kako sad ovo da porosim? Pa to si htio da mi pokažeš. Pa što ja to ne vidjeh? Brm, brm, baham, baham. Nisam htio tu, loseri. Bum, kabum, bum, kabum. Bum, kabum, bum, kabum. Bum, kabum, kabum, bum. Bum, kabum, bum, bum, kabum. Da mi sad onaj autić. Gdje je autić? Bum, kabum, bum, bum, kabum. Kako u lesu ja to. Ne. Bum, kabum, bum, bum, kabum. Misliš da tebe ne vidi? To pobjeda, vinar, meč, vinar. Kako letimo do zvezda. Mi smo Optimus Prime. Optimus Prime. Yes. Optimus Prime. Šta smo ono dobili sad za draguljovu kutiju? Ko šiša kutiju, ajmo mi dalje. To sad ovo. Što ću im ovo? Ne znam, mogli bi to.
Kočiča. Izlećemo. Izlećemo, a možda i nećemo. Izlećemo, a možda i nećemo. Kapalti struno. Kakvi su. Držite ga. Pum, gaga, pum, gaga, pum, gaga, pum, čaka. Čaka, pum, čaka, pum. Ti na te. Ti na te, pogani majmunčica. Ajde pa su kone. Ti si poletio na ne. Ti ćeš. Kuda mi proleće metak. Idemo sad. Čajraraj, čajraraj, čajraraj. Čajraraj, čajraraj, čaj. Idemo na svemiru živimo. 204. I sunce Nikolajsa. Evo prica. Sub 70. Imamo sad žutog. Imamo sad žutog. Odleći se. Snaga čelika. Ča. Ju. Kako ovaj može drvo da ovaj pali neke raketice. Internet.
to. Hvala vam, hvala vam. Match winner. Match winner. Finish head. Finish head, finish head, finish head. Na tebe li sam potrošio dosta? Čve. Što sad ovo? Wow. Znači tako sam ga ja oslobodio. Pa super. Vidite, petak, bumbli. Explore. Jupi. A može li ovdje negdje Explore? Ovdje nigdje nema. Što ne možemo da istražujemo? Jupi, 10 novčića. E pa, to bi bilo to što se tiče danas, ljudi. Doviđenja. Ili ćao.